tema je puno i evo, predlažem da odmah krenemo. Izvolite. Tema je puno pa smo birali samo one najzanimljivije. Dobar dan svima i dobrodošli u Primorsko-goransku županiju na redoviti pres kolegi ponedjeljkom. Mi ćemo danas nešto malo reći o ponovo o Gorskom kotaru. Kolegica će iz teme iz zdravstva obraditi, a kolega Krpan i ja ćemo se nešto malo više reći o fondu za Gorski kotar. Konkretno mi smo, i to mogu sa zadovoljstvom reći, na prošlotjednom kolegiju župana donijeli odluke koje su bitne za raspodjelu sredstava fonda, donijeli smo pravilnik o raspodjeli i još neke odluke koje su potrebne. Dakle, to mi je drago da smo konačno krenuli u smjeru koji smo si zacrtali proračunom ove godine, odnosno rebalansom proračuna Primorsko-goranske županije. Ono što mi nije drago, nije mi drago da se ministarstvo još uvijek čeka. Ministarstvo se čeka za program mjera razvoja Gorskog kotara koji sada već dobrano kasni za donošenjem zakona i koji je nama vrlo bitan iz razloga što smo, a o tome će isto malo više ukoliko želite reći pročelnik Krpan, krenuli smo u izradu nove razvojne strategije Primorsko-goranske županije i voljeli bi znati na što da se vežemo, odnosno u kojem smjeru idemo kada je riječ o prostorima naše županije koji su posebno zakonski definirani, a jedna od kojih je svakako i Gorski kotar. Vidimo da Vlada Republike Hrvatske nije baš na čisto ni kako bi se ponašala prema milijunima kuna koje nam daruju druge zemlje, konkretno švicarskoj darovnici koja puno znači za Gorane. To smo i sa Goranima komentirali i imali ste priliku vidjeti u medijima ovih dana. Goranski načelnici jedan za drugim istupaju i kažu da neće biti u mogućnosti iskoristiti ta sredstva za vodoopskrbu i odvodnju ukoliko se država ozbiljnije, na ozbiljniji način ne uključi. Evo, pa ja bih s ovog mjesta apelirao da prvenstveno Ministarstvo regionalnog razvoja, a zatim i Vlada Republike Hrvatske ozbiljnije pristupe razvoju Gorskog kotara, odnosno sve ono o čemu smo razgovarali i na konferenciji o Gorskom kotaru koju smo održali ovdje kod nas u Primorsko-goranskoj županiji, gdje smo donijeli određene zaključke koje smo uputili Ministarstvu regionalnog razvoja, da se ne govori i ne radi samo na Slavoniji, Baranji i na drugim područjima kojima treba pomoć u Republici Hrvatskoj, već i o Gorskom kotaru koji je svakako jedno od područja na koje trebamo obratiti posebnu pažnju. Evo, toliko za sad od mene. Pročelnik Krpan će malo više o tehnikalijama vezano uz fond za Gorski kotar. Hvala lijepo. Da, kao što je po ovome, što će dama zadnje. Dobro, hvala vam lijepo još jednom. Evo, znate da je Primorsko-goranska županija osigurala 6 800 000 kuna ukupno za Gorski kotar. Od toga 2 milijuna kuna, evo, već su i ugovoreni sa komunalcom Delnica za dovršetak radnje pretovarne stanice Sović-Laz. Čisto da podvučem, da ne bi bilo nesporazuma, pretovarna stanica Sović-Laz je pretovarna stanica koja je u svim razvojnim dokumentima planirana za područje Gorskog kotara i služi svim jedinicama lokalne samouprave Gorskog kotara kao pretovarna stanica od kuda će se dalje komunalni i ostali otpad voditi na centralnu zonu za gospodarenje otpadom. Osim toga, naravno, u iznosu od 4 milijuna i 800.000 kuna osigurana su sredstva u Fondu za Gorski kotar, od čega je 400.000 kuna po amandmanu na proračun već dodijeljeno, naravno, gradu Vrbovskom i sada ovaj ostatak od 4 milijuna i 400.000 kuna kroz ovaj program koji je dogovoren linearno će se podijeliti na sve ostale jedinice lokalne samouprave. Ono što moram reći da mi kao županija smo zapravo tražili od svih jedinica lokalne samouprave i njihove koordinacije za Gorski kotar da istaknu na koji način žele i smatraju optimalnim podijeliti ta sredstva, tako da ni na koji način nismo prejudicirali niti nametali način rasporeda sredstava, već smo upravo po načelu najkvalitetnije, bolje i transparentnije decentralizacije sredstava ispunili njihove zahtjeve koji su donijeli većinom glasova svih načelnika. Evo, toliko od mene da ne dužim. Pa. Evo,
Hvala lijepa. Pozdravljam vas ispred Upravnog odjela za zdravstvo i želim vas obavijestiti da je na prošlotjednom kolegiju župan donio odluku, nacrt prijedloga odluke o funkcionalnoj integraciji zdravstvenih ustanova radi obavljanja djelatnosti hitne medicine na području Primorsko-goranske županije. Odluka se temelji na novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji je stupio na snagu 1. siječnja ove godine i ta odluka, dakle, temelji se na novom načelu koje je ovaj put sadržano pored ostalih načela u zakonu o zdravstvenoj zaštiti, to je načelo funkcionalne integracije. Mogućnost uspostave suradnje na dobrovoljnoj bazi između svih sudionika, dionika, odnosno subjekata provođenja zdravstvene zaštite na određenom području. Također je istim zakonom sve županije su pozvane stvoriti pravni okvir, pretpostavke za takvu suradnju. Upravo u cilju osiguranja veće dostupnosti zdravstvene zaštite, veće efikasnosti usluge i kvalitete zdravstvene zaštite i ono krajnje ishoda povoljnog, dakle, unapređenja zdravstvenog stanja, a u konačnosti i racionalizacije sustava i, dakle, smanjenja i troškova. Na taj način Primorsko-goranska županija, koja je osnivač dvije ustanova na primarnoj razini, to je Dom zdravlja Primorsko-goranske županije i Zavod za hitnu medicinu, je pozvana zajedno sa ustanovom koja ima objedinjeni hitni bolnički prijem, a to je Klinički bolnički centar Rijeka, doista međusobno preciznije urediti odnose posebnim ugovorom, gdje će se onda točno navesti, dakle, uvijek uz suglasnost poslodavca i dobrovoljnost samih provoditelja, dakle zdravstvenih djelatnika, način te suradnje koji podrazumijeva da osoba, dakle, van svog radnog vremena može u onih dozvoljenih zakonom o radu, bilo 8 sati tjedno ili 180 sati godišnje, raditi, dakle, bilo u prostorima ili za račun, za osobni račun, a za obavljanje djelatnosti drugog poslodavca zdravstvenu zaštitu. Rok za preciziranje tih odnosa je 60 dana nakon što Županijska skupština donese ovu odluku, odnosno nakon što se ona objavi u službenom glasilu Primorsko-goranske županije. Hvala lijepa. Evo, također imam još dvije obavijesti s kojim želim vas upoznati. Također da je župan donio odluku o davanju suglasnosti upravnom vijeću Talasoterapije Opatija za radove na uređenju trećega kata zgrade fizijatrije. To je, dakle, odjel koji se bavi upravo, dakle, fizikalnom kardiološkom rehabilitacijom, koji ima 30 ugovorenih kreveta sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje, a čiji uvjeti nisu sukladni postojećim pravilnikom. Ustanova je provela postupak javne nabave, procijenjena vrijednost radova je 2 milijuna 405 tisuća kuna i u propisanom roku javile su se dvije tvrtke, to je građan GP Krk, sa sjedištem u Krku i sa iznosom radova od 4 milijuna 74 tisuće kuna bez PDV-a i druga tvrtka, Zanatska zadruga Gradin, sa iznosom od 2 milijuna 697 tisuća kuna. Kako su obje ponuditelja dali veću procijenjenu vrijednost, ustanova je pristupila i rebalansu svojih sredstava i razliku do onih procijenjene vrijednosti, odnosno od procijenjenje do ove dobivane na natječaju, osigurala iz vlastitih sredstava. Za izvođača je odabrana ekonomski, dakle, najpovoljnija ponuda tvrtke Zanatske zadruge Gradin. Izvor sredstava je iz decentraliziranih funkcija, dakle, iz sredstava za decentralizirane funkcije u zdravstvu, što su i već ustanova dobila temeljem odabranih prioriteta, a ostalo iz vlastitih prihoda. I samo ako mogu još nastaviti, još jedna odluka je bila važna, zaključak župana na prošlotjednom kolegiju, a to je bio raspored sredstava Zavodu za hitnu medicinu za specijalizacije doktora medicine. Naime, već početkom godine donio je župan temeljem usvojenog proračuna zaključak i potpisan ugovor sa Zavodom za hitnu medicinu u iznosu od 350 tisuća kuna kao sufinanciranje troška specijalizacije za tri liječnika. Ostatak pokriva sama ustanova do ukupnog iznosa od 750 tisuća kuna, no upravo protekom vremena u dijelu kreiranja, sad je donesenog izmjene dopuna proračuna naše županije, ustanova je iskazala potrebu za dodatnim još 150 tisuća kuna. Tako da za ova tri liječnika županija izdvaja 500 tisuća kuna, a ostatak od 247 tisuća kuna sama ustanova. Dakle, to su tri liječnika, ukupno ustanovi od 50
zaposlenih liječnika, 13 ih je specijalista hitne medicine. Dakle, ustanova, kao i sve naše, nastoji upravo stalno ulagati u specijalizacije doktora medicine, jer oni su tako i predviđeni mrežom hitne medicine. Također treba reći da tijekom prošle godine je i Dom zdravlja i Zavod za hitnu korisnik bespovratnih sredstava iz Europskog socijalnog fonda, od toga za specijalizacije Dom zdravlja za 11 liječnika, a Zavod za hitnu za 4. Evo, hvala vam lijepo, stojim na raspolaganju za dodatno. Naime, to je bila inicijativa aktualne vlasti i aktualnog ministarstva da novim zakonom se upravo osigura jednaka dostupnost, pogotovo hitne medicine, na području cijele Republike Hrvatske. Ono što moram ovdje istaknuti da sigurno naša županija nije bila razlog za takvu izmjenu, da u našoj županiji imamo kompletnu popunu mreže hitne medicine i da su razlog bile vjerojatno županije bilo u istočnom dijelu Hrvatske ili u južnom. Dakle, shvatit ćemo ovo kao jednu mogućnost, pretpostavku. Započeli su dogovori ravnatelji sa ravnateljima ključnih ovdje institucija i vidjeti da li na koji način primijeniti, u kojem obimu ovu odluku. Hvala lijepa. Hvala lijepa.